Tema kojom ću se baviti danas je jedna priča koju je Krist ispričao, zapisana u Evanđelju po Mateju 13. poglavlju i govori o sijaču. U knjizi Kristove priče također postoji jedno poglavlje, iziđe sijač da sije, koje detaljno razrađuje tu priču i koje ćemo pratiti. Kaže ovako, kaže u 13. poglavlju, istoga dana iziđe Isus iz kuće te sjede kraj mora i okupi se k njemu veliko mnoštvo, tako da je ušao u lađu i sjeo, a sve ono mnoštvo stajalo je na obali. Priča im je mnogo toga, usporedno govoreći, gle, izađe sijač sijati. Dok je sijao, neka zrna padoše uz put, pa dođeše ptice i pojedoše ih. Neka padoše na kamenita mjesta gdje nisu imala dosta zemlje, podmah iznikoše jer nisu imala duboku zemlju. A kada se diglo, sunce bijah uspržena, te se buruće nisu imala korijena, osušiše. Neka padoše od trnje, pa trnje poraste i uguši ih. No ostala padoše na dobru zemlju i donješe plod. Neko 100-struk, neko 60-struk, neko 30-struk. Tko ima uši da čuje, neka čuje. Okolnosti u kojima ova priča ispričana su bile uobičajene, dakle, nije ispričana, kažem, grad, ovdje kaže da je bilo kraj mora, odnosno kraj Galilejskog jezera najvjerojatnije. I kaže, okupilo se veliko mnoštvo da sluša šta Krist ima za reći. O čemu govori ova priča? Globalno, dakle, značenje njezino, kaže ovdje, usporedno sijaču, Krist je oslikao nebesko kraljevstvo i djelo koje veliki sijač obavlja za svoj narod. Kao i sijač u polju, on je došao posijati nebesko zrnje istine. I samo njegovo poučavanje uz pomoć usporedbi bilo je sjeme kojim su sijane najdragocijenije istine njegove milosti. Zbog svoje jednostavnosti usporedba sijaču nije bila dovoljno cijenjena. Od prirodnog sjemena koje se baca u zemlju, Krist je želio naše misli usmjeriti prema sjemenu evanđelja koje kad se posije, navodi ljude da se vrate Bogu i da mu postanu vjerni. Ovu usporedbu o malom sjemenu ispričuje sam vladar neba, a isti zakoni koji upravljaju sijanjem zemaljskog sjemena upravljaju i sijanjem sjemena istine. Kako su izgledali ljudi koji su slušali ovu priču? Da prvo to razjasnimo, kaže da je tu bilo različitih ljudi, bilo je zdravih, bilo je bolesnih. Bolesni su tu očekivali naravno da budu izliječeni, kao i svi drugi za koje su čuli da su u dodiru s Kristom bili izliječeni. Međutim, bilo je također i onih koji su bili zdravi, nisu nikakvih fizičkih bolesti imali, ali su htjeli čuti nešto novo, htjeli su čuti novog učitelja za kojeg prije nisu čuli. Praktički svaki put kad je on govorio, bilo ljudi koji su tu bili prvi put, koji su o njemu čuli od drugih, a sad su došli da ga osobno vide i da čuju što on govori. I kaže, došlo je toliko ljudi da za njega više nije bilo mjesta na kopnu, već je, kaže, sjeo taj čamac ribarski, malo se odmaknuo od obale da ga svi vide i onda je počeo govoriti. U samu obalu kaže da su to bila polja i njive gdje su žeteoci u to vrijeme radili. Dakle, bilo je ljudi koje nije zanimalo to što je on govorio, koji su u to vrijeme radili svoj posao. I u tim okolnostima on priča ovu priču o sijaču koji iziđe da sije. Ljudi, kaže, koji su ovo slušali, većina njih, dakle, nisu razumjeli pravo poslanje. Njihov motiv koji su došli je, eto, nekakav novi učitelj koji izgleda i doima se drugačije od ovih farizeja koji su do tad znali, koji nije završio njihovu teološku školu, koji nije bio član Sinedriona i tako dalje, nešto novo naučava. Bez obzira na to što je cijeli sustav žrtve koji su imali, cijela teokratska država koju su nekad imali, a više ju nisu imali, je bila uspostavljena, dakle, na onome što je Krist govorio. Sve žrtve koje su imale su usmjeravale na njega, konačno svi praznici koji su imali su se ispunjavali ili u njegovo vrijeme, ili su se kasnije trebali ispuniti. Dakle, to su zaboravili kako vođe naroda, tako i običan narod. Dakle, kad su ga gledali, nisu ga prepoznali. Tražili su znakove, gledali su čuda koje je radio, u tri navrate podigao i iz mrtvih ljude, u nekoliko navrata je nahranio hrpu ljudi, dakle, iz male količine hrane. Međutim, još uvijek nisu oni razumjeli tko je on, šta znači to što on govori i tako dalje. Pa čak i njegovi učenici su imali problema praktički do zadnjeg dana
do njegove smrti, pa i poslije uskrsnuća trebalo im je neko vrijeme da shvate potpuno njegovu misiju. Ljudi koji su se ovdje okupljali, dakle, kao narod, imali su jednu zajedničku, da kažemo, želju, čežnju, da ne kažemo bolest, bolesnu želju da se pojavi nekakav Mesija osvajački koji će ih osloboditi od Rimljana i koji će im vratiti slavu koju su nekad davno imali u vrijeme dok su bili samostalni, dok su imali svoje vladare. Očekivali su dakle Mesiju osvajača, kako ovdje kaže, koji moćnim osvajačkim djelima će uspostaviti kraljevstvo osvajajući druga kraljevstva. U ovoj priči, kaže, kraljevstvo nebesko je trebalo pobijediti ne silom oružja, ne nasilnim nametanjem, već usređivanjem novog načela ljudska srca, odnosno uma. U drugom dijelu ovoga, kad on ovdje govori o jednoj drugoj priči, on jasno kaže, sijač dobrog sjemena je sin čovječi, odnosno sam Krist je onaj koji daje, dakle, to sjeme, evanđelja. Dakle, došao je kao kralj, a ne kao kralj, već kao sijač, ne da ruši kraljevstvo, nego da posije sjeve, ne da svoje sljedbenike vodi u nekakve zemaljske pobjede i da im osigura nacionalnu veličinu, kako ovdje kaže, već jednu žetvu koja se mora prikupiti nakon strpljivog napora uz mnogo gubitaka i razočaranja. Vidjet ćemo kasnije zašto je tako. Kaže ovdje o farizeji kad su slušali ovu priču da su razumjeli, ali im se baš nije sviđalo to što on govori. Ideja o nekakvom sjemenu, o tome se već mogla nazreti u Starom zavjetu i o promjeni karaktera ili uma, dakle što se opisivalo kao srce. Dakle, farizeji su s tim bili upoznati, ali su to izbjegavali. Njihova teologija se svodila na nekakva izvanjska djela gdje su ih obavezno svi drugi ljudi vidjeli i u očima drugih ljudi su bili veliki. Za narod koji je ovo slušao, kaže ovdje da je poruka bila čudna i tajanstvena, ali istovremeno način na koji je iznesena ih je dotakao. I poslali su znati željni i pitali su se šta sad to znači, o čemu on to govori. I zašto kaže izađe sijač da sije? Dakle, da vidimo koje su stvari tu sve bile izrečene. Ono vrijeme, dakle, danas kad odete na sela, sela su otvorenog tipa, dakle, možete ući odakle god hoćete, tu su njive oko kuće, ljudi rade. U ono vrijeme, zbog velike nesigurnosti i kriminala, dakle, sva naselja su bila ograđena zidovima, veća naselja su imala stražare, polja i njive su bile izvan i onda čovjek je išao na posao, dakle, izašao je van naselja, van grada, van sigurnosti, da bi radio svoj posao na svojoj njivi. I tu sad ima i preneseno značenje. Krist, kaže ovdje, kao nebeski sijač je izašao da sije. Ostavio je sigurni i mirni dom, odrekao se slave koja žive kod oca prije nego što je svijet stvoren, napustio svoj položaj na prijestolju svojmira, izašao je kao napaćeni, iskušavani čovjek, izašao je u samoću da sije sa suzama, da sjeme života izgubljenom svijetu navodnjava svojom krvlju na kraju svega. Dakle, kao što je svaki dan, odnosno u vrijeme kad je sjetva, su ljudi izlazili iz naselja, iz zaštićenih, ograđenih zidom, dakle, kuća, da bi sjeli, da bi radili svoj posao, tako je Krist napustio mjesto koje je imao, dakle, kao druga osoba božanstva, kao vladar svemira, kao stvoritelj i tako dalje, dakle, napustio je to i ponizio se da bude kao običan čovjek, da bi posijao sjeme istine. Ideja o sijaču je, dakle, u prenesenom značenju se provlačila kroz Stari Zavjet. Konkretno, jedan od prvih koji je bio pozvan je bio Abraham. Tu se ne spominje izravno izraz sijanja i sjeme, ali njemu je bilo rečeno, kaže, idi iz zemlje svoje zavičaje, doma očinskog krajeve koje ću ti pokazati. I dalje Pavle kaže, otišao iako nije znao kamo ide, dakle, ima vjeru jaku. Ali on, njegov zadatak je bio, dakle, da osigura to da jednog dana na kraju na zemlju dođe Mesija i da posije konačno sjeme istine, odnosno evanđelja. I sam Abraham svojim životom je na neki način propovijedao evanđelje svima oko sebe, odnosno i on je bio sijač. Zašto sijač sije riječ, odnosno zašto je Krist došao na ovaj svijet? Dakle, kaže, došao je da posije istinu. A zašto je to potrebno? Zato što, kaže, od početka,
Od trenutka kad je čovjek pao u grijeh, dakle, postoji jedan drugi sijač koji neprestano sije sjeme zablude, a to je Sotona. I kad se to gleda iz perspektive kako je čovjek stvoren, to je jako zanimljivo. Dakle, čovjek je stvoren sa potpunom spoznajom istine, sve je znao, sve je razumio, družio se s Bogom kao prijatelj s prijateljem. Međutim, došao je trenutka kad je pao, kad je ta veza lagano prekinuta, kad više nije bilo osobnog kontakta, ali Bog je ostavio žrtve kao mogućnost da se čovjek ipak moli i da održava takav kontakt s njime. I s obzirom na anatomiju čovjeka, dakle, postoji nešto što se zove savjest, način preko kojeg Bog može govoriti svim ljudima. Od trenutka stvaranja pod ovih događaja prošlo je nekih 4000 godina otprilike, i za to vrijeme većina ljudi je debelo otišla nekim drugim smjerom. Dakle, Sotona je posijao svoje sjeme, kao ovdje kaže, zablude, lažne religije, lažnog sustava vrijednosti koje su ljudi prihvatili i potpuno se zaboravili na to što je prava istina, ko ih je stvorio i s kojom svrhom su na ovome svijetu. I ovdje dalje kaže, za Sotonu kaže, uz pomoć laži u početku je zadobio vlast nad čovjekom, i na isti način sve do sad se trudi da obori Božje kraljstvo na zemlji i da uvede čovjeka pod svoju upravu. Kao sijač iz uzvišenijeg svijeta, Krist je došao posijati sjeme istine. On koji je stajao u Božjem savjetu, koji je boravio svetinje nad svetinjama, mogao je ljudima donijeti čista načela istine. Još od pada čovjeka u grijeh, on je svijetu objavljivao istinu. Preko njega je neraspadljivo sjeme, riječ živoga i vječnog Boga, bila objavljena ljudima. I onom prvom obećanju koje je izgovoreno našem grešnom rodu Edenu, Krist je sijao sjeme evanđelja. Ali upravo se na njegovu osobnu službu među ljudima i na djelo koje je tako uspostavio posebno odnosi ova usporedba o sijaču. Dakle, od trenutka kad je čovjek pao u grijeh, ovaj nebeski sijač, on stalno radi svoj posao. Preko ljudi, dakle preko patrijaraha, proroka, preko izabranog naroda, izraelskog i tako dalje, on je stalno radio. Ali to nije bilo dovoljno. Došao je trenutak kad je trebao on ipak osobno doći na zemlju i kaže se da kad je Krist rođen na ovoj zemlji, dakle otprilike prije 2000 godina, da je nekakva spoznaja o pravome Bogu na zemlji bila na minimumu, da je bila na najnižim razinama, da su ljudi bili najviše degradirali, da su bili najviše opterećeni bolestima i neredima društvu i svim onim mogućim. A sve to je bio rezultat toga što su prihvatili sjeme od onog drugog sijača, dakle od Sotone. Kad govorimo o samom sjemenu, danas, dakle, iz jednog malog sjemena izraste određena biljka. Od nekog najmanje biljke, od najmanjeg cvijeta pa do najvećeg drveta, ono može narasti iz jednog malog sjemena. I znanstvenici su to proučavali, onda su rekli da jedno sjeme, kad se gleda njegov DNA kod koji ima u sebi količina informacija, da je nešto ogromno, kao najveći kompjuteri danas koji imaju informacije, dakle, u njemu je zapisano sve kako će izgledati ta biljka, pod kojim uvjetima ona može opstati kad se dogodi ovo ili ono što se događa i tako dalje. Odnosno, u samom sjemenu kaže život biljke sakriven. I onda se kaže, dakle, svako sjeme, kaže, u sebi sadrži načelo klijanja. Isto tako i Božja riječ kao sjeme u sebi sadrži neka načela. Dakle, načela života i postoje mnogi citati koji govore o tome gdje sam Krist ili možda apostoli kaže, na primjer, riječi koje sam rekao su duh i život ili tko sluša moju riječ imat će vječni život i tako dalje. Dakle, ono konačni cilj onoga što on želi postići za sijanjem sjemena evanđelja je da ljudi zadobiju vječni život. Isto tako, osim što on daje tu riječ, dakle, daje obećanje da će njegova sila biti u službi svih onih ljudi koji to žele, da bi to mogli i postići. Dakle, ljudi sami ne mogu dobiti vječni život. I dalje kaže, svako sjeme donosi rod po svojoj vrsti, poslije sjeme u povoljnim okolnostima, ono će se razviti u biljku. Primi vjerom u svoju dušu neraspadljivo sjeme riječi i ono će oblikovati karakter i život po ugledu na karakter i život samoga Boga, odnosno sijača. I sad malo o učiteljima tog vremena u Izraelu, odnosno farizejima, i oni su bili sijači. Kakvi? Kaže, bavili su se predajama, ljudskim teorijama i nagađanjima i često su ono što je čovjek učio ili napisao riječi stavljali umjesto same riječi. Njihovo naučavanje nije imalo snage da oživi dušu. Ovo bi sad bila posebna tema, kako je izgledalo farisejsko učenje, ali
Ukratko, kako ovdje kaže, dakle, hrpa stvari koje nemaju nikakve veze s onim što je Bog rekao, je bilo ubačeno cijelu njihovu teologiju i s time su učili narod. Da li je samo Krist sijač, može se postaviti pitanje. Dakle, rekli smo da on radi od početka samoga, ali preko ljudi. Na različite načine, ovisno o okolnostima i stanju na zemlji kako je bilo. Tako i danas, dakle, kaže, u naše vrijeme kao staro vremena, životodavne istine Božje riječi zamijenjene su ljudskim teorijama i nagađanjima. Kad bi nas gledali sliku cijelog svijeta, dakle, u ono vrijeme kada je on bio, gledamo samo izraelski narod i taj narod je, dakle, bio zasijan sjemenom zablude, dakle, preko farizeja, Sotona je radio. Kada danas gledamo cijeli svijet, danas je po tom pitanju stanje još daleko gore, danas postoji daleko više teorija unutar samog kršćanstva, smjerova unutar samog kršćanstva, zatim religija koje nisu kršćanske, filozofija ovakvih, onakvih. I što vrijeme ide dalje, imamo dojam da se to sve više množi. A zašto se množi? Pa zato što Sotona ne radi svoj posao stalno. Stalno izmišlja nekakve nove teorije, to bacuje ljudima u glavu. Stalno, dakle, sije sjeme zablude. Dakle, ljudi imaju danas toliko teorija, toliko im je puna glava, govorit ću malo kasnije o tome, da više mnogi od njih kažu ko zna šta je istina, da li to uopće postoji, da li je uopće moguće to razumjeti, nećemo se s time baviti, idemo živjeti svoj život na zemlji koliko možemo. Dakle, zadatak Kristovih sljedbenika danas je također da budu sijači. Danas također postoji velika njiva, to je cijeli svijet u koju treba posijati sjeme evanđelja. Jedna od stvari koja je bila posebno aktualna ono vrijeme kaže da su mnoge dijelove Biblije, odnosno Starog Zavjeta koje su imali i koji su se mogli razumjeti, nisu bili nimalo tajanstveni, dobili su nekako tajanstveno mistično značenje gdje onda je odbilo ljude da to uopće proučavaju, da se time bave, a ni sami farizeji to nisu znali razumjeti. Rezultat toga je kaže da su ljudi duhovno slabili, da su duhovni život im je propao i u skladu s time na ovaj način bi se moralo govoriti o posebnim pričama da bi išta mogli razumjeti kao mala djeca. Ovisno o tome gdje sjeme padne, dakle, nešto će se s biljkom dogoditi ili ne. To u prirodi svi znaju. I oni koji su sijali sjeme ono doba i danas koji se bave time znaju da bi zemlja trebala biti pripremljena određenim tretmanima i procedurama da bi to bilo uspješno. Ako sjeme bacite bilo gdje, ovisi o tome gdje je palo, nešto će se možda dogoditi, nešto možda i neće. Ali rezultat nekakav će biti, da li onako kako smo htjeli ili ne, dakle, ovisi gdje je palo. U ovoj priči smo vidjeli, dakle, on je rekao da su, odnosno ovdje su nabrojena 4 moguća ishoda, ovisno o tome gdje sjeme padne. Na prvo mjesto kaže da su neka od sjemena, kaže, pala na kamenito mjesto. Prvo kaže, neka zemlja su pala na put, kaže, došle su ptice i pojele ih. Na put ili kraj puta u nekim prijevodima. I u daljem dijelu ovog poglavlja, znači 13. poglavlje, kaže ovako. Kaže, kako god čuje riječ o kraljestvu ne razumije, dakle, to se odnosi na ovo sjeme koje je palo na put, kaže, dolazi zli i otima to što bijaše posijano u njegovom srcu. Šta ovo znači u praktičnom životu? Kaže ovdje da sjeme posijano kraj puta prikazuje Božju riječ koja pada na srca nepažljivih slušatelja. Kao ugažen put, utaban nogama ljudi i životinja, tako je srce koje služi kao prometnica trgovine ovoga svijeta njegovim uživanjima i grijesima. Zaokupljena sebičnim ciljevima i grešnim uživanjima, duša je odvrnula zavodljivošću grijeha. Njezine su duhovne sposobnosti paralizirane. Ljudi čuju riječ, ali je ne razumiju. Ne shvaćaju da se ona odnosi na njih.
nisu svjesni svojih potreba ni opasnosti koja im prijeti. Ne opažaju Kristovu ljubav, prolaze pokraj poruke njegovog milosrđa kao pokraj nečega što se ne odnosi na njih. I ovdje se kaže, dakle, kao put. Put, odnosno cesta, to je mjesto gdje ništa ne stoji na miru, već služi samo za promet, da tu ljudi prolaze. Znači, jedna cesta gdje stalno prolaze auti, kamioni, razna vozila, prolaze, idu svojim putem u različitim smjerovima, ali niko tu ne ostaje. To ni nije uloga ceste. U ovom slučaju, kaže, ljudski um, kad se s time usporedi, dakle, postoje ljudi kojima je cijeli njihov um zapravo jedna cesta. Gdje stalno nešto prolazi, ništa se ne može zadržati, jer njih ne zanima da nešto se zadrži stalno, već samo nešto novo, nešto što prije nisu vidjeli, da to upoznaju, da to vide neko novo iskustvo. Motivacija pri svemu tome, kako ovdje kaže, su sebični ciljevi i grešna uživanja. Dakle, ti ljudi nemaju neki stalni cilj u životu, nemaju nekakav sustav vrijednosti koji bi željeli dostići, već samo isključivo ih zanima da u ovom trenutku života koji im pripada, da uživaju, da se zabavljaju i tako dalje. Znači, to je jedan aspekt, dakle, ovih ptica koje su to sve raznijele. Drugi aspekt kaže da se odnosi na ljude koji jesu vjernici i oni dolaze u crkvu nekakvu, koji god, redovno, slušaju tamo što se govori. Ali kaže se ovdje da Sotona i njegovi anđeli također dolaze na mjesta gdje se propovjeda. Kaže, i dok se nebeski anđeli trude da to što se propovjeda da utječe na ljudski um i srce, dakle pozitivno, da ljudi shvate i razumiju, istovremeno se kaže neprijatelj, odnosno ovi drugi, anđeli, Sotona i njegovi agenti nastoje suprotno. Nastoje poništiti utjecaj, odnosno sve to rastirati kao i one ptice na ulici. Dok Krist privlači dušu svojom ljubavlju, Sotona pokušava pozornost onih koji su pokrenuti traže spasitelja odvratiti od njega na razne načine. Kaže, zaukoplja um svjetovnim planovima, budi kriticizam, unosi sumnje i nevjerovanje, zatim skreće pažnju na govornika, kako on govori, kojim stilom, koje riječi govori i tako dalje, pa onda možda i na život govornika, kakav on je i tako dalje. Dakle, na sve moguće načine nastoji ljudima skrenuti pažnju sa onoga što se govori na nešto drugo, da ne bi to razumjeli. Često puta, kaže, mnogi koji tvrde su kršćani pomažu kušaču da ukrade sjeme istine iz srca možda njih samih, a možda i drugih ljudi. Kaže, slušaju propovjedanje, onda kod kuće kritiziraju to što je propovjedano, ocjenjuju propovjedi kao što bi ocjenjivali riječi nekog predavača ili političara, vijest koji bi morali smatrati Božjom porukom upućenom sebi, razmatraju neozbiljne ili podrugljive komentare, opširno raspravljaju o propovjednikovom karakteru, njegovim pobudama, postupcima, ponašanju drugih vjernika u crkvi, ogovaraju, napadaju itd. Ovo je način da se kod mnogih ljudi, dakle, nešto dobro što su čuli, nestane, bude zbrisano, kao sjeme koje je palo na cestu. Rezultat toga u praksi je, kaže, bio kod mnogim obiteljima, gdje su roditelji na ovaj način se ponašali i onda jednog dana njihova djeca više nisu htjeli biti kršćani, već su otišli drugim putem. Jer nisu praktički ništa dobro čuli ni o Bogu, ni o kršćanstvu. Drugi slučaj kaže da je sjeme palo na kamenito tlo, gdje nije bilo dosta zemlje, kaže, i kad su iznikli, kaže, izniklo je, ali nije imalo bilo dovoljno zemlje, dakle, korijen je bio jako slab, plitak, i kaže, kad je se diglo sunce, bilo je sprženo, nije bilo korijena koji duboko zahvaća i koji dobiva vodu u vrijeme kad sunce malo jače grije. Komentar na ovo kaže, posjena kamenito tlo je onaj koji riječ čuje i veselo je prima, ali kako nema u sebi korijena nestalanje, kad dođe nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah podlegne. I kaže, mnogi među onima koji ispovijedaju vjeru spadaju među ovakve slušatelje. Kao stijena koja leži ispod tankog sloja zemlje, tako se i sebičnost njihovog neobraćenog srca krije ispod tla njihovih dobrih želja i težnji. Nisu još sladali ljubav prema sebi, nisu još uvidjeli krajnju snagu grijeha, njihovo se srce nije ponizilo svjesno svoje krivnje.
ova vrsta ljudi lako se da osvjedočiti, oni postaju sjajni obraćenici, ali je njihova vjera površna. Dakle, postoje mnogi ljudi kroz povijest kršćanstva koji su, kad su prvi put nešto čuli, bili su jako oduševljeni. Toga je bilo, malo ćemo kasnije govoriti o tome koji je bio ukupni doseg sijanja ovog sjemena. Puno ljudi je bilo kad su prvi put čuli neku propovijed, kad su prvi put čuli o samome Kristu, kad su čuli o žrtvi i tako dalje koji je podnio, da su bili oduševljeni ili kad su slušali njegovom karakteru, ono kakav je on bio i kad je činio čuda i tako dalje. Mnogi ljudi, ono što se kaže, na prvu loptu su reagirali jako pozitivno. Bili su oduševljeni. Međutim, kad čovjek krene proučavati sve to, onda shvati da, u redu, da, Krist je takav kakav jest, on je uradio za čovjeka to što je uradio, ali i od čovjeka se nešto traži, dakle, ljudski karakter ili srce, kako se ovdje kaže, dakle, je nešto što je iskvareno i što treba mijenjati. E, kad se dođe do toga, onda ljudi koji su ovakvi površni shvate da to ipak nije tako jednostavno kako su oni mislili, da se od njih traži nešto što ipak nisu očekivali da će se tražiti, da bi se morali odreći nekih stvari koje još uvijek vole i koje ne namjeravaju prestati obožavati. I kaže, oni koji su u ovoj usporedbi opisani kao ljudi koji su s mjesta prihvatili riječ, nisu proračunali njezinu cijenu, nisu razmatrali što Božja riječ zahtjeva od njih, nisu se suočili sa svim svojim životnim navikama, niti su se potpuno pokorili njezine vlasti. Kaže, takvi ljudi se oslanjaju na sebe umjesto na Krista, uzeo se dobra djela, dobre pobude, ljudsku pravednost, vlastito ja i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su kršćani, da kažem, u miru, gdje nema nikakvih problema oko njih, nikakvih iskušenja, gdje se od njih ne traži da išta mijenjaju kod sebe, jednostavno dobro im je. Jedan put jedno dođe u crkvu, odrade nekakav ritual, tu slušaju što se događa i vrate se kući, njima je dobro u životu. Ali, kad se okolnosti promijene, ovdje kaže kad sunce malo jače ugrije, ako nema korijena, biljka se osuši, kaže tako, onaj koji nema u sebi korijena, kaže drži se neko vrijeme, ali kad dođe nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah podlegne. Znači, kad se okolnosti izmjene, kad se shvati da to što Krist traži od čovjeka je puno, puno više od samo nekakvog trenutnog dojma i osjećaja koji se dogodio kod tih ljudi, takvi ljudi, kaže, napuštaju sve. I onda kaže, ima mnogo onih koji tvrde da služe Bogu, iako nemaju nikakvog praktičnog znanja o njemu. Njihova želja da ispunjavaju njegovu volju utemeljena na njihovim vlastitim sklonostima, a ne na dubokom osvjedočenju, dakle, Svetog Duha koji bi trebao djelovati kod njih. Njihovo ponašanje nije dovedeno u sklad s Božjim zakonom, govori da prihvaćaju Krista kao svojih spasitelja, ali ne vjeruju da će im dati snage da savladaju svoje grijehe. Nisu uspostavili osobni odnos sa živim spasiteljem, pa i njihov karakter pokazuje nedostatke naslijeđene i stečene. Jednostavno, dakle, oni se ne mijenjaju, nemaju nikakvo iskustvo i prva nekakva prepreka u životu, prva nepovoljna okolnost razbije tu idilu koju oni žive i oni odlaze nekim drugim putem. Koji je lijek za takve? Ovdje se citira slučaj Nikodemovu gdje mu je sam Krist rekao, kaže, trebaš se na novo roditi jer drugčije nećeš vidjeti kraljevstvo Božje. Takim ljudima treba na novo rođenje. Treći slučaj ili treća mogućnost kaže da je žrtvo, da je sjeme palo trnje, trnje poraslo i ugušilo ih. Dakle, zna se kad bacite neku biljku koju hoćete imati koriste, nja koju bacite već u neko gotovo zagušeno zemljište gdje ima korova, trnja, čega god, da od toga neće biti ništa. Ne može izrasti, nema dolje prostora ni za korijen, jer je korijen već od ovoga biljaka prije. I sad kaže šta to ovdje znači. Posijano trnje je onaj koji sluša riječ, ali svjetska tjeskobna briga i varavo bogatstvo zaguše riječ te ostane bez roda. Kaže, sjeme vađa često padne u trnje veliki korov i ako ne dođe do moralnog preobraženja u čovjekom srcu, ako se stare navike i običaj ne odbace, ne ostavi stari život u grijehu, ako se sotonske osobine ne protiraju iz duše, žeta pšenice bit će zagušena.
Trnje će se pokazati kao jedini rod, a pšenično zrno će propasti. Dalje kaže, trnje grijeha može rasti na svakom tlu, nije mu potrebna njega, a žali božanska dobrota je nešto što čemu treba itekako njega i čemu treba posvetiti puno pažnje. Znači, trnje predstavlja sve one loše osobine koje imamo u sebi, dakle, to je nešto s čime smo u pravilu rođeni, dakle, nasljeđujemo, ali isto tako i kroz život, vlastitim životnim odabirima, neke stvari i nasljeđujemo. Dakle, sve te loše sklonosti koje imamo i sve ti problemi mogući, dakle, to je nešto što, ko ovdje kaže, dakle, predstavljeno trnjem ili čičkom, a že iz tog razloga, kaže, dijelo čišćenja se mora stalno obnavljati. Dakle, svaki dan moramo biti u procesu, dakle, gdje se pokoravamo, kako ovdje kaže Božje vlasti, gdje Sveti Duh djeluje, čisti, oplemenjuje karakter, tako da te stare navike polako nestaju, a na njihovo mjesto dolazi nešto dobro. Od svega što je ovdje napomenuto, najviše se ističu, kaže, brige ovoga svijeta, varava bogatstvo i želja za raznim drugim stvarima. Šta su to tjeskobne brige? Siromasi, kako ovdje kaže, moraju teško raditi, moraju se odricati da bi zaradili ono najosnovnije, da bi jedva navukli za svaki dan, da bi nešto imali. U ono vrijeme posebno je bila situacija gdje su mnogi ljudi nisu dobivali plaće na mjesečnoj bazi i to neku širu koja bi pokrila malo više potrebe, već su dobivali dnevnicu i ta dnevnica je bila ono minimum minimuma. Čisto da prežive, ako su imali obitelj, bilo mi još teže i tako dalje. Dakle, takvi ljudi su imali probleme ono vrijeme. I danas, dakle, siromašni sloj, ako radi za neki skroman posao, brine se, ako nema posla, ako prosi ili ko zna što radi, također ima egzistencijalne brige. Bogataš, ako je neko bogat, mi bi pomislili, pa dobro, nema briga, ali ima ih itekako, zato što bogatoga, kaže, opterećuje strah od gubitaka, strah da ga neko drugi ne pretekne, neki konkurent, da ne propadne mu novac, da ne se dogodi neka inflacija ili gospodarska kriza, pa onda ga je briga gdje da te novce uloži u kakav posao da prežive krizu i tako dalje. Dakle, čovjek danas, bio bogat ili siromak, generalno ima to iskušenje da se brine. Da se brine za budućnost, za temeljnu egzistenciju. Međutim, ovdje sad napominje se, kaže, mnogi od Kristovih sljedbenika zaboravljaju pouku koju on želio da nauče od svjetova u polju. Kaže, nemaju povjerenja u njegovu neprekidnu skrb i Krist ne može nositi njihove terete jer ih nisu ni stavili na njega. Zato brige života, iako su ih trebali približiti spasitelju, da od njega zatraže pomoć i utjehu, čine prepreku koja ih odvaja od njega. Dakle, brige su iskušenje. Postoje problemi na ovome svijetu, ali, dakle, Bog kaže da se on može pobrinuti za to sve. Govorio je tamo na određenim mjestima, kaže da nijedan vrabac ne padne mrtav na zemlju, da on to ne primijeti, kaže, a kamoli da se ne bi brinuo za ljude. Dakle, Bog se brine za sve i može zadovoljiti te naše potrebe. Dakle, nije nužno da čovjek bude tjeskoban zbog tih iskušenja, dakle, da misli jao šta će biti sutra ili šta neće. Ako to prepustim Bogu, dakle, Bog se za njega može pobrinuti. Kažem, mnogi koji bi mogli biti uspješni u Kristovoj službi posvećuju se stjecanju bogatstva i na to troše sve svoje snage i misle da zato nema vremena ni za šta drugo. Bogatstvo, dakle, samo po sebi nije grijeh i to, dakle, što se neko obogatio, što je poštenim poslom se obogatio, što mu je dobro išlo, to nije nikakav grijeh. Jedno sad je pitanje šta će on sad s time, dakle, na koji način će iskoristiti to bogatstvo, da li na slavu Bogu ili da proslavi samog sebe. To je dodatno iskušenje, dakle, kršćani trebaju raditi, trebaju imati poslove, dakle, ali zbog toga ne bi trebali upadati u ovakve brige, ne bi trebali gledati da proslavljaju sebe time, već bi mali, siromašni, bogati, srednji i tako dalje, njihov život i ukupno djelovanje bi trebalo naći svoje mjesto, dakle, u Božjem dijelu, dakle, da to što imaju, to što rade se, ipak bude na slavu Bogu i na blagoslov bližnjima. Ljudi koji se preopterećuju, kaže ovdje, kaže, nemaju vremena za molitvu, za proučavanje Biblije, nemaju uopće vremena da traže Boga i da mu služe. Kaže, ponekad shvate da je to tako, shvate da bi trebali malo bolje se povezati s Bogom, kaže, ali jednostavno
obuka ovoga svijeta i sve ono što on nudi, kaže, zaguši te misli povremene i one se događaju sve rijeđe i vrijeđe. Zatim, kaže, postoje ljudi koji žele raditi za dobro drugih i toliko se preopterećuju s time, dakle, rade previše, ne znaju se ni odmarati, da na kraju, kaže, rad im pomogne, dovede ih u tu situaciju da više ne gledaju na Boga nego sami sebe, koncentriraju se sami na sebe, kaže, i opet zaboravljaju vezu s Bogom, molitva, proučavanje, dakle, to izostaje. Kaže, odaljavaju se od Krista, njihov život više nije prožet njegovim milosrđem, pa do izražaja dolaze sebične osobine i tako, to su ljudi koji imaju kao dobre nekakve namjere, dobra djela, želju da rade, ali se karakter Krista u njihovom životu ne pokazuje. Varavo bogatstvo, to je još jedna stvar koja je ovdje spomenuta. Šta znači varavo bogatstvo? Možemo reći da bi skoro svaki čovjek na ovome svijetu, ako nema stalno tu želju, ali bar jednom u životu ima želju da bude bogat. I naravno, kad gledamo sad načina kako se živi na ovome svijetu, trebamo materijalna dobra svaki dan, hranu, odjeću, krov nad glavom. Pa svako bi volio imati malo više toga, da ne strepi, da ne misli šta će biti sutra, već da bude ono što se kaže osigurano neko dulje vrijeme. Ljudi koji nisu vjernici, ajmo reći, oni ne, barem u tom trenutku dok ne dobiju neku novu spoznaju, ne mogu razmišljati iznad toga. Razmišljaju samo o tome, eto, materijalne vrijednosti. Ali kaže, ljudi koji imaju neko znanje Bogu, kaže, prečesto imaju svjetovna blaga, dakle ide im dobro u životu, zaboravljaju da im je Bog dao snagu da stekne bogatstvo. Dakle, mnogi ljudi misle ono to što imaju je isključivo nekakva njihova pamet i njihova zasluga. A ako imaju neke sposobnosti i talente, Bog je taj koji im je to dao. Isto tako im je Bog možda i neke okolnosti u njihovom životu, oko njih malo, da kažemo, namjestio, pripomogao da napreduju u životu. Dakle, bez Boga ne bi stekli to što su imali. Govorimo o ljudima koji su pošteno se obogatili. Ovi koji su se nepošteno obogatili, nije im Bog, da kažemo, pomogao, omogućio, Bog je samo pustio nekakav njihov izbor u životu i neke okolnosti koje su se dogodile. Ali, kaže, mnogi ljudi, dakle, kad gledaju to svoje bogatstvo koje imaju, umjesto da ih to pokrene da budu zahvalni Bogu, zato što im je On dao sposobnosti i okolnosti, kaže, navodi ih da uzdižu samu sebe i u rezultat toga gube svijest o svojoj ovisnosti o Bogu i svojoj obavezi prema bližnjima. I umjesto da bogatstvo smatraju talentom koji se mora upotrijebiti na Božju slavu i na uzdizanje čovječanstva, oni ga proglašavaju sredstvom da uzdignu sebe. Umjesto da u čovjeku razvije božanske osobine, bogatstvo koje se ovako upotrebljava razvija u njemu sotonske karakteristike i sjeme riječi biva ugušeno trnjem. Znači, bogatstvo, zatim ovdje kaže osjetilni užici, razno razne zabave gdje ljudi nemaju granica, već im je to isključivo svrha i cilj života. I razno razne, kaže ovdje, požude za svim ostalim. Kaže, želje koje možda nisu sami griješni sami po sebi, ali jednostavno nam zauzimaju previše vremena i potpuno uzimaju jedno mjesto na listi prioriteta u životu koje bi trebalo imati samo Bog. Dakle, sve što misli odlači od Boga, sve što Kristu uskraćuje našu ljubav, kako ovdje kaže, postaje neprijatelj naše duše. I tu je sad posebno naglasak dan na roditelje koji imaju djecu, dakle da paze kakve će navike razviti kod njih. Oni trebaju materijalno pomoći, dakle dok su djeca kod njih u kući, roditelji ih uzdržavaju, ali isto tako bi, kaže, trebali ne okruživati ih ono totalnim nekim blagostanjem i time, već bi ih trebali naučiti malo kako se stječe, kako se radi, da budu zahvalni Bogu za sve što imaju i da materijalne vrijednosti trebaju biti sredstvo, a ne cilj života. Četvrta situacija koja se dogodila sa sjemenom, kaže 8. stih, palo je na dobru zemlju i donijelo plod. I sad kaže 100-struki, 60-struki, 30-struki, to je sad otprilike usporedba one priče o talentima. Dakle, ne imaju svi ljudi jednake talente, pa neće ni jednake neke rezultate donijeti, ali ima rezultata. Šta znači, dakle, ovo dobro tlo?
Ovdje sad se radi jedna mala digresija u knjizi Kristove priče i kaže: cijelom usporedbom o sijaču Isus pokazuje da različiti rezultati sijanja zavise od zla. U svakom prikazanom slučaju i sijač i sjeme su isti. Kaže, međutim, rezultat je drugačiji. Zašto? Kaže, Isus nam želi pokazati da ukoliko Božja riječ ne uspije obaviti svoje djelo u našem srcu i životu, razloge moramo tražiti u sebi. Rezultat, kaže, nije izvan naše vlasti, kaže, sami sebe ne možemo promijeniti, ali postoji nešto što ima svaki čovjek, bez obzira u kojoj kategoriji od ovih bio, a to je, kaže, sloboda izbora. Kaže, mi imamo slobodu izbora u našim rukama i na nama je da odlučimo što ćemo biti. Slušatelji koji su uspoređeni slon kraj puta s kamenitim tlom ili slon punim trnja ne moraju ostati takvi. Boži duh se neprestano trudi da raskine čaroliju zasljepljenosti koja ljude vezuje zemaljske stvari i da u njima razbudi želju za nepropadljivim blagom. Znači, rekli smo na početku, dakle, da je Bog radio kao sijač od samog trenutka kad je čovjek pogriješio. Na različite načine. Govorio preko savjesti ljudima, pominjao ih je nekim znakovima, nevoljama koje su se događale i tako dalje. Dakle, nijedan čovjek na ovom svijetu nije unaprijed osuđen ili predestiniran da bude u nekoj od ove tri kategorije gdje je sjeme propalo. Dakle, to su mogućnosti, ali ne obaveze. Svaki čovjek ima mogućnost da sa izborom koji ima, sa pameti kojom je Bog dao, dakle, da donese pravu odluku i da ipak odluči reći da, dakle, pozivu kojim Bog daje. Jedino, kaže, kad se čovjek odupire Svetom Duhu, ljudi postaju nemarni pre Božje riječi ili je počinju zanemarivati. Oni su sami odgovorni za tvrdoću svoje srca koja sprečava da dobro sjeme pusti korijen i za korovu koji sprečava njegovo napredovanje. Dakle, ljudi u pravilu ne propadaju u jednom trenutku, već je to proces koji traje. Kad ljudi počnu se opirati svemu ovome i malo po malo, prolazi vrijeme, prolaze godine, na kraju im Bog više ne može govoriti. Dakle, šta znači na dobroj zemlji? Da ne bi neko pomislio da postoje ljudi koji imaju dobro srce, pa evo, tu kad je palo sjeme, sad se to prihvatilo. Kaže ovako, kaže, dobro je plemenito srce o kojemu govori usporedba nije srce bez grijeha, jer evanđelje se mora propovijati izgubljenima. Onaj ko nema grijeha, njemu evanđelje ne treba, ali takvih ljudi nema. Kaže, dobro srce ima onaj ko se pokorava uvjeravanjima Svetog Duha, kaže, on priznaje svoju krivnju, osjeća potrebu za Božjom milošću i ljubavlju, ima iskrenu želju da pozna istinu da bi je mogao poslušati. Dobro srce je ono srce koje vjeruje u Božju riječ. Bez vjere ju nije moguće primiti. Dakle, ljudi koji spadaju u kategoriju dobrog srca žive na ovom svijetu kao i oni iz prethodne tri kategorije. I oni su možda bogati ili siromašni i u iskušenju su da se hvale bogatstvom ili da se brinu za egzistenciju. I oni su također izloženi različitim teorijama i utjecajima koji postoje u svijetu. I oni su također izloženi raznim nevoljama, iskušenjima, problemima, nepredvidljivim okolnostima koje se događaju. Dakle, i oni kao ovi iz prethodne tri kategorije imaju mogućnost slobodnog izbora da završe u nekoj od njih. Da donesu odluke kako su ovi donijeli, da u njihovom životu, dakle, istina evanđelja ne donese nikakav rezultat, da odu svojim putem. Kad gledamo cijelu situaciju sa time kako je Bog radio, dakle, sijao riječ, dakle, Krist je napravio tu jednu upan, da kažem, u jednom trenutku naše povijesti na zemlji gdje on osobno ovdje hodao i 3,5 godine podučavao ljude. Nakon toga on odlazi i posao daje apostolima da rade dalje. Dakle, od tog trenutka pa nadalje ljudi opet, kao i prije Kristovog dolaska, nisu ga uživo mogli vidjeti na zemlji, već su, što su znali o njemu, mogli su, dakle, znati iz pisane riječi, odnosno od ljudi koji su propovijedali. I kršćanstvo u prvim stoljećima, možemo reći, je imalo masovan priliv ovih slučajeva broj 4, dakle, dobrog srca. Kad su apostoli propovijedali, praktički cijelo Rimsko carstvo je bilo osvojeno, kršćana je bilo na sve strane, ni to ne onih koji su pripadali židovskom narodu, pa su imali neku tradiciju, mogli bi reći da su razumjeli Stari Zavjet, da su to prihvatili, već Grka i Rimljana, koji prije toga ništa nisu znali, ali istina evanđelja ih je osvojila. I od onda na ovom, dakle, evanđelje se propovijeda već 2000 godina. Sije se sjeme
I svi ljudi u svim tim vremenima su imali zdrav razum i priliku da svom životu donesu odluku u koju od ove četiri kategorije žele pripasti. Da li da trnje padne, da li da sjeme padne na put ili na kamen ili u trnje ili da Bogu u pitanju koje se odnose njihove vječne sudbine, da li žele vječni život ili ne, da mu daju odgovor da. Moja želja i molitva je da je ovaj četvrti slučaj bude i naše iskustvo. Dakle, da sjeme padne tamo gdje treba, na dobro tlo i da donese konačan svoj rezultat, dakle već ovdje na zemlji u promjeni karaktera, a onda konačno i u vječnom životu. Amen.